Danas je 8. mart, dan žena. Na ovaj dan cvijeće se podrazumijeva, ali šta je sa ostatkom godine? Koliko pažnje posvećujete ženama u svom životu? Možda je pravo vrijeme da se zapitate, a sigurna sam da će vam naš naredni prilog itekako pomoći. Nađa Karć! Iako se 8. mart najčešće obilježava poklanjanjem cvijeća i slatkiša, ovaj praznik bi trebao biti podsjetnik na ugrožena prava žena. Poštovanje, ljubav i priznavanje jednakosti, to su riječi kojima se danas opisuje ovaj dan. A kako legenda bosansko-hercegovačkog glumišta, direktor pozorišta mladih, ali prije svega nabrojanog suprug, otac tri kćerke, Nermin Tulić, komentariše današnji praznik. Meni je malo ponižavajuće, ružno ili ne znam, ženi posveti samo pažnju jedan dan. I onda ja, osim što svojoj supruzi kupim cvijet ili buket cvijeća, ništa drugo ni ne priuštim taj dan, da tako kažem, priuštim. Možda i glupo zvuči priuštiti. Ali jel mi je to smiješno da nešto ljudi izvode supruge na večer, na večer, i to 8. marta. Međunarodni dan žena ili 8. mart praznik je ekonomskih, političkih i društvenih dostignuća žena. Žene su se borile za jednaka prava, da za svoj rad budu plaćene jednako kao i muškarci i da imaju pravo glasa na izborima. Ja prema tom prazniku, koji je vrlo ozbiljan praznik, ali je tako degradirajući meni u ovo današnje vrijeme, da mi to ne predstavlja ništa. Može se primijetiti da se u današnje vrijeme izgubio osnovni značaj 8. marta. Nermin se zato prisjeća kako se ovaj praznik slavio prije rata u bivšoj Jugoslaviji, gdje nije bilo ni Valentinova ni Majčinog dana. Samo praznik Dan žena, kada su djeca majkama pisala sastave i čestitke, a muškarci i poslodavci poklanjali skraćeni radni dan i cvijeće. Ja sam cvijeće, kad sam bio mali, kupovao svojoj mami i učiteljici. I to je tako bilo, kupovalo se uvijek učiteljici i razrednici. Kasnije u onom 8-godišnjem školovanju, kasnije se u srednjoj školi već nismo, već smo tad, moja generacija je bila okrenuta rock'n'rollu, tad je rock'n'roll počeo, već nismo bili malo drugčiji. Vremena se jesu promijenila, ali Nermin nije. On je i dan danas džentlmen, muškarac starog kova, drugačiji, voljen, najvažnije poštovan. A njegovi statusi na Facebook profilu su na stotine i stotine puta lajkovani. On u njima u svom tipičnom sarajevskom duhu komentariše aktuelna dešavanja u zemlji i svijetu. Pošto sam ja na ovim nekim društvenim mrežama, pa vidim neke djevojčice od 20 godina ili 15 ili 16, i njima je 8. mart, meni je to malo smiješno. Nešto meni kad se kaže dan ženom, da mi to žena. To je majka, to je supruga, to je neko ko je stariji. Nemojte me vi krivo shvatiti, ali vi ste već, čim se možete udati, već ste žena. Ali pogotovo u ovome vremenu u kojem mi živimo. Sad, svi ti praznici su više meni da se zaradi novac. Ruža, karanfil ili orhideja neće učiniti ama baš ništa za bolji položaj žene u društvu. Naprotiv, vješto skreću pažnju sa pravog ideološkog značenja i vrijednosti ovog datuma. Cvijeće kao gest ljubavi i poštovanja trebalo bi se poklanjati svaki dan. Ja mislim da ženama treba uvijek kupiti cvijet, ne svaki dan. Čovjek se ne može ni sve to priuštiti, tako neko lijep trenutak, ne mora to sad biti večera, nego neki lijep trenutak, ajmo prošetati, pa ću ti kupiti jedan cvijet, ili ubrat cvijet, ono, kako se zove, ja zovem Baba Jajanja, tratinčicu u parku. Zašto to može i 50-godišnjak i 60-godišnjak, može se svak spati, to je neki lijep trenutak. A spominjete suprugu, vi ste okruženi i sa još tri. Yes. To. Četiri žene okruženi. Ja njih ne bendam. Dao sam je malo, naljučio se na mene, zbog toga
A nešto su mi još premladi da bi javno. A možda što su i kćerke, pa ne mogu još da u svojoj glavi, da su to ipak žene. Nermin na ovaj način doživljava 8. mart. A vi, jeste li uopšte razmišljali o ovom prazniku? Danas ženi odajte priznanje za hrabrost, borbu i doprinos čovječanstvu. Sagledajte, možda po prvi put, svu njenu ljepotu, veličinu, snagu i njenu nježnost.